u pjesmi Posidjele tri djevojke. Na prvi pogled konfuzan je naslov, jer je riječ posidjele ikavskog porijekla, a djevojke i ekavskog porijekla. Ne znajući da li to dvoje da ostavim zajedno, nazovem uvaženog profesora Zaima Muzaferiju sa pitanjem može li to dvoje ostati zajedno tako. Može, reče mi Zaim. I u Hasanaginci ima slična rečenica. Dicu moju lijepo opremite. I posluša Zaima Muzaferiju, ostade naslov Posidjele tri djevojke. Dramaturgija te pjesme je sljedeća. Sjede tri djevojke pored vrbasa, jedna veze, druga kjera, a treća gleda podivljali vrbas kako baca čamac i u čamcu tri mladića. I umjesto da pomažu mladićima da se spašavaju, te djevojke konstatuju. Jedan ima lijepe tokje na sebi, drugi ima zlatne kopče na sebi, a treća čak konstatuje da treći ima lijepe oči. To može samo Sevda u tako jednoj dramatičnoj situaciji da se samo vide lijepe oči. Ali to može i Hasiba Agić. Pa poslušajmo kako to tumači Hasiba Agić. Gdje si bila viš, ne bila, gdje si bila.